narod kaže, ako politika bude htjela, to će se naći ti počinitelji, ako ne bude htjela, ujeo vuk magare. Tako bi kod nas rekli. Za 28 godina ipak je period kad se moglo to napraviti i naći te, ako nisu mogli naći, jer proces je trajao, pa nisu ti, nego drugi. Mislim da nema uglavnom političke volje da se to nađe. Ne samo za ovdje, nego je to slučaj i kod u Hrvatskoj gdje nema oni koji su nestali, ne mogu se naći, gdje su, šta su. Tako da, uglavnom, mislim da politika tu glavnu riječ vodi. Pa naravno da vrijeme čini svoje. Tuga, rekao bi da malo je prisutnija, odnosno pojačava se, a zbog činjenica kojom smo prostoru, odnosno usamljenosti, smanjenje ljudi na ovom prostoru, vidite da nije to bilo kao povratak koji se mislio da će biti više. Činjenica je da je danas manje nek prije 10-12 godina ovdje u ovom selu, a da ne govorim u zaseoku, da je najveći zaseok, da je to danas bez i jednog stalnog stanovnika. Ja sam ovdje preko ljeta jer imam neko gospodarstvo, OPG, taj koji je sa maslinama, livadama i pčelarstvom. I to je ono što me ovdje preko ljeta na neki način zadržava i tu mi dođu djeca, unučat, pa malo se družimo, a preko zime sam u Kistanjama i to je, tako reći, nisam ni ja tu stalni, nego, ajmo reći, 50%. Mislim da čovjek bilo koje probleme ako ima, da mu je preporuka da se nečim zanima, da potisne to što je negativno, a da ide u neku pozitivu koja se tu može stvoriti. Ja mislim da sam eto to stvorio na taj način.